svih silnih vježbi za ovu zimu. Ima nas koji sjedimo po 10 sati dnevno, jedemo ljutu hranu, jedemo sve i svašta i znamo da su naši najveći neprijatelji hemoroidi. Pa stoga, najnovija vježba zove se hemeroidolates. Dakle, dok sjedite, jednostavno svojim usnime, jednostavno svojim guzovima radite vježbe. 1, 2, 3, 4 i tako tijekom cijeloga dana. No, kada se trebate ustati, isto znaju pecnuti, a da bi se dobro ustali, trebaju vam što? Ručice. Čekajte. Uzmete loptu za pilates i vježbate. 1, 2, 3. Zašto? Evo, pogledajte ovako. Kada se ustajete pravilno, leđa ravno, ruke i... Opa! Hemoroide su na svom mjestu, sve u redu, nisu pukli, a vi možete dalje raditi.